Mislim da smo protiv Turske odigrali fantastičnu utakmicu. Mislim da je apsolutno legitimno bilo započeti sa istim sastavom i nekakvih 70 minuta da smo djelovali jako, jako dobro i protiv Čeha. Znači, jedino što možemo pričati o nekakvim izmjenama u zadnjih 20 minuta. Sve ovo ostalo je po meni bilo jako, jako dobro. Jerko, ti si igrao najveći dio svoje karijere na zadnjem veznome u toj defanzivnoj liniji. Upravo tu se dogodila izmjena Modrića, ušao je Mateo Kovačić. Kasnije je izbornik rekao da je svjestan da Mateo možda nema jedan kontinuitet, ali svi smo mi generali poslije bitke, ali nekako logika stvari, gledali smo utakmicu sa 25 žena u prosjeku od 50 do 60 godina. One su odmah rekli, pa zašto ne bi onaj mali Marcelo došao tamo i da se stavi pijacu prema naprijed. Je li možda bila malo tu nespretnost kod izmjena? Ali sad moramo analizirati da ne napravimo pogreške drugi put. Pa dobro, sigurno izbornik zna ovoga, ima uvid najbolje ovoga u situaciju i stanja igrača, nekako logično ovako kako si rekao da bi to vjerojatno ovoga, većina Hrvata napravila za vrijeme utakmice cijele, ali nekako mi je baš ta reakcija, s obzirom da Modrić je imao i problema u finalima ovoga, u finalu Lige prvaka zbog tog zamora i to sve, očekivalo se da možda on neće moći izdržati, ajmo reći, sve utakmice do kraja, što je logično da će ga trebati osvježiti, tako da mi je nekako, kao da smo nespremno djelovali za njegovu ozljedu, za takav detalj, a on je po meni bio očit i nekako bilo očito da će do njega doći.